Zašto ste prihvatili zapravo javni poziv Marija Radića koji je prilikom osnutka stranke u svom govoru rekao da se iskreno nada da ćete preuzeti tu funkciju kandidatkinje stranke Domino? Pa, ja sam se prije određenog broja godina, otprilike 4,5, politički počela angažirati javno zato što sam osjetila poziv i poriv da doprinesem boljitku naše domovine. I to je moj najveći i glavni i moguće dapače jedini motiv koji me tjera da radim i stupam u javnosti i doprinosim na bilo koji način. Sada je skupina nas koji smo inicirali osnivanje nove stranke jednostavno smatrala da kandidat mog profila može zaista učiniti nešto da se stvari u Hrvatskoj promijene i naravno da će takvu informaciju prenijeti predsjednik nove stranke Dom i nacionalno okupljanje, tko bi drugi. Ali to je naša zajednička odluka i to je moje stavljanje na raspolaganje u funkciji boljitka za domovinu. To je motiv iznad svih motiva. Dobro, mnogi kažu kada se osnuje ovako nova stranka da je na prvim sljedećim izborima kandidatura, pogotovo kada je u pitanju predsjednička kandidatura, zapravo prvenstveno poligon za predstavljanje. Hoće li to vam biti poligon za predstavljanje politika nove stranke ili zaista vjerujete u ulazak u drugi krug pa onda i u pobjedu za Pantovčak? Naravno da apsolutno vjerujem u pobjedu, ulazak i u drugi krug i u pobjedu na ovim predsjedničkim izborima. Ništa drugo ne bi moglo niti dovesti me u situaciju da budem u kojoj da budem u ovoj kandidaturi. Da će pritom profitirati i moja stranka, to se samo po sebi podrazumijeva, ali to je sasvim logično, pa i drugi su kandidati eksponenti svojih stranaka, osim ponekog nezavisnog kandidata i u tome nema ništa ni loše, niti bi se to trebalo posebno isticati. A što se tiče politika, koje ćete politike predstavljati u narednoj kampanji? Dobro znamo da su ovlasti predsjednika relativno skučene i bilo bi u redu onda se fokusirati na tu problematiku, a ono što je u biti, Mislite na problematiku onih ovlasti koje ima ili samo činjenicu da su skučene ovlasti pa bi ih trebalo proširiti? Mislim na djelovanje unutar zadanih ovlasti, jer o promjenama je teško ovog časa govoriti. One na kraju krajeva ovise i o saborskim odlukama, promjenama zakona ili ustavnih promjena, a to je neka možda daleka budućnost, time se ne bi ovog časa zamarala, nego se radi o ovlastima koje trenutno po Ustavu i relevantnim zakonima ima predsjednik. A one se odnose prije svega na stabilnost i sigurnost u funkcioniranju države. Osobno mislim da je to ovog časa najveći problem iz razloga što dva predsjednika, predsjednik vlade i predsjednik države, ne komuniciraju i doslovno se može reći da truju javni prostor svojim neprimjerenim izjavama u kojima se vidi ta njihova međusobna osobna netrpeljivost i uzeli su si za pravo da zbog toga dovode u pitanje sigurnost cijele zemlje. Hrvatska je na neki određeni način postala taoc njihove loše komunikacije. A s obzirom da je predsjednik vlade relativno nedavno potvrđen za novog mandatara, on je manje više zadana veličina. Jedino dakle što se može promijeniti u danim okolnostima je predsjednik Republike Hrvatske, a ako bi na toj funkciji ostao Zoran Milanović, ti odnosi između njih dvojice se ne bi promijenili, možda bi čak bili još i gori, strah me i pomišljati na tako nešto. I time je u ovim geopolitičkim okolnostima ratova na par sto kilometara od nas, hoćete na istoku, hoćete na jugoistoku, hoćete migrantsku krizu, hoćete položaj Hrvatske kao vanjske granice EU, da ne nabrajam dalje diplomatskih predstavništava Hrvatske po svijetu koji ne funkcioniraju i tako redom.
sve gora i gora situacija. Predsjednik vlade i predsjednik Republike bi po Ustavu trebali sukreirati vanjsku politiku. Mi imamo situaciju konkretno evo kod pitanja Ukrajine da jedan vuče na jednu stranu, drugi očito vuče na drugu stranu. Smatrate li da to pred našim partnerima u svijetu stvara lošu sliku o Hrvatskoj? Vjerujem apsolutno da i da je to jako neozbiljno od strane njih dvojice. To je upravo neozbiljno i mislim da se takva situacija ne bi smjela dopustiti da se nastavi. I ovo nam je jedinstvena prilika da tu situaciju prekinemo i da dobijemo predsjednicu koja će štititi suverenitet države, koja će se brinuti prije svega za dobrobit Hrvatske, uključno i za njezin ugled u svijetu, koji mislim da je spao na vrlo niske grane. Ne sjećam se nekih važnijih međunarodnih susreta ili posjeta predsjedniku u zadnje vrijeme. To je točno ono što kaže i predsjednik vlade. Kaže, često govori da Milanovića nitko nigdje ne zove i nitko mu ne dolazi u posjet, osim evo primjerice često je u društvu Dodika, često je u društvu Orbana, ali druge protokolarne posjete nismo baš previše zabilježili. Kandidatkinja ste s desne političke opcije, odnosno s desnog političkog spektra. Među ovim kandidatima koji su se do sad istaknuli da imaju interes kandidirati se za Pantovčak, samo je dvoje kandidata s lijeve strane, Zoran Milanović i Ivana Kekin, koja i sama kaže da nije sigurna je li Zoran Milanović uopće kandidat ljevice, dok je s desne opcije puno više kandidata. Zašto mislite da desni politički spektar više ide prema toj poziciji, dok s ljevice nema kandidata toliko? Prije svega mislim da bi trebalo to raščlanjivanje tko je lijevo, tko je centar, tko je desno malo bolje pretresti. Iz moje perspektive imate i kandidate koji se guraju na desnicu, a nisu niti centar, nego su lijevo. Imate dakle fotografije kandidata sa bivšim predsjednikom koji je izrazito bio orijentiran jugonostalgičarski, tako i djelovao od dijeljenja povjerljivih transkripata u Hagu i ko zna u kakvim još krugovima do oživljavanja pojma region. Ja kad sam prvi put vidjela tu fotografiju, iskreno ja sam mislila da se radi o fotomontaži, meni je to bilo potpuno nevjerojatno. Dakle, taj isti kandidat danas govori, ili jučer kad je već dao tu izjavu, da netko ko poziva na sastanak četničkog vojvodu vjerojatno je glasač Milanovića. Pa jel on to misli da Andrej Plenković će glasati za Milanovića? Ja uopće ne razumijem. Ja bi čak očekivala da možda taj kandidat bude i zamijenjen nekim drugim. Dakle, toliko o centru. A što se tiče drugih kandidata, mi smo se borili u Hrvatskoj i izborili za određeni stupanj demokracije. I ako je ta demokracija sada na vlasti, u Hrvatskoj, kao i u drugim civiliziranim zemljama u Europi i u svijetu, onda moramo dopustiti svakome tko misli da može da se ponudi biračima da bude izabran. Ali kao što ste vi sami rekli u najavi, mi smo svi kandidati in spe, dok mi ne skupimo po 10.000 jedinstvenih potpisa. Kandidat službeno nije nitko. Nitko nije službeno kandidat. I dakle, taj bi razgovor trebalo voditi onda nakon potvrđenih kandidatura. Spomenuli ste da se govori da je Andrej Plenković pozvao četničkog vojvodu. Mnogi su se referirali na Aleksandra Vučića jučer u Dubrovniku. On je jučer došao u Dubrovnik, iako se pogađalo hoće li ili neće. Dao je izjavu za medije. Ja predlažem samo da poslušamo što je točno rekao. Može. Pa ćemo nastaviti razgovor. Čuli smo predsjednika Srbije Aleksandra Vučića koji je jučer ponovno napravio, možemo to tako reći, show u cijeloj ovoj situaciji. Dakle, bilo je najavljivano da će doći, pa on to nije htio potvrditi, na kraju se ipak pojavio i sada kaže, čuli smo ga da on vjeruje u buduće bolje odnose između Hrvatske i Srbije. Vjerujete li vi kao prvo da on to misli iskreno i vjerujete li da postoji mogućnost da budu bolji odnosi? Bolji odnosi su uvijek mogući, ali za izgradnju boljih odnosa potrebne su barem dvije strane i dvije iskrene dobre volje. Dakle, Hrvatska nema problema oko toga da se ti bolji odnosi izgrađuju, ali ta suradnja mora biti
iskrena, mora se odnositi na ispravke situacija kojima smo svjedočili u ne tako davnoj prošlosti, od priznavanja postojanja logora po Srbiji, od pronalaska nestalih, kojih je još uvijek nešto manje od 1800 osoba koje tražimo. Još uvijek Srbija ne surađuje koliko bi trebala? Ne surađuje, a tek onda dolazi na red isplata ratne štete i različite druge stvari sa tim u vezi. Prema tome, mi smo, što se toga tiče, otvoreni za dijalog, ali idemo, osim deklarativno, vidjeti i stvarne pomake u politici sa njihove strane. Vjerujete li da on zaista ima namjeru da se poboljšaju ti odnosi? Usudila bi se reći da povremeno u svrhu unutarnjopolitičkih kampanja u samoj Srbiji on pokazuje mini naznake suradnje koje su manje više onda ostanu na verbalnoj razini. Vidjet ćemo hoće li u ovom slučaju ostati na verbalnoj razini. Prije nego što smo čuli gospodina Vučića, prilično ste kritizirali kandidata kojeg podržava HDZ, Dragana Primorca. Što ako vam Andrej Plenković opet kaže, kao što je svojevremeno na prošlim predsjedničkim izborima i dugo nakon toga prozivao Miroslava Škoru, koji je bio kandidat Domovinskog pokreta, da je doveo Zorana Milanovića na Pantovčak? Što ako vam on prigovori istu stvar, da vašom osobnom kandidaturom ćete oduzeti glasove Draganu Primorcu? Prvo, meni osobno ništa ne znači što gospodin Andrej Plenković sam za sebe misli o meni i o mojoj kandidaturi. Mislim, već smo imali te prilike vidjeti i u Saboru. Najmanje 2 istupa saborskih zastupnika. Jedan posljednji je rekao da zaista njemu nije važno kakav dojam ostavlja na Andreja Plenkovića, nego na birače koji su ga svojim glasovima doveli u Sabor. Druga stvar, mislim da gospodin Andrej Plenković ovog časa ima puno više problema da razmišlja o kandidatu kojem je HDZ istaknuo i Domovinski pokret koji su istaknuli kao svog kandidata. Mislim da im on ovog časa više šteti nego koristi, a možda im i koristi upravo zato da bi oni radili na situaciju u kojoj bi Milanović ostao na vlasti. Što se tiče moje vlastite kandidature, odgovorno tvrdim da sam ja u dosadašnjoj povijesti hrvatskih predsjednika, nakon gospodina Franje Tuđmana, jedini kandidat koji ima potpuno čistu prošlost, povijest i obiteljski pedigre, koji nema apsolutno nikakve veze sa bivšom državom, osim što sam se u to vrijeme rodila. Prema tome, nitko od nas, niti ja osobno, nisam bila niti u omladinskim udrugama, kamoli član Saveza komunista, niti imamo ikakve veze sa tim mindsetom. I to bi mogla biti velika prednost i veliki plus za birače koji konačno žele jednu predsjednicu koja će zastupati stavove i mišljenja najveće većine Hrvata, što su pokazali na posljednjem popisu stanovništva, svoj svjetonazor. Proteklih dana zadnji, posljednji sukob između Andreja Plenkovića i Zorana Milanovića nastao je oko slanja hrvatskih časnika u vojnu misiju NATO-a u Njemačku za pomoć Ukrajini. Smatrate li vi da bi hrvatski časnici trebali sudjelovati u toj misiji u kojoj sudjeluju i naši zapadni partneri? Pa to vam je još jedan jako dobar primjer kako njih dvojica svojim osobnim antagonizmima štete ugledu Hrvatske i štete Hrvatskoj uopće. Hrvatska je pristupila NATO-u 2009. godine dragovoljno. Dakle, nitko nas nije silio, niti smo to morali učiniti. Ali ako smo pristupili, NATO nije udruga hobista. To je ozbiljna institucija. I ako smo joj pristupili, onda se moramo pridržavati protokola i postupanja koji unutra vrijede. A njih dvojica se prepucavaju kao zaista mala djeca, kao da im je Hrvatska pješčanik, pa se tu igraju oko toga ko je kome rekao prije, rekao kasnije i tako dalje. Što se tiče samih tih vojnika,
oni bi trebali ići, koliko znam, u Njemačku, a ne u Ukrajinu, i takvu obavezu osobno mislim da bi Hrvatska trebala ispuniti. I u pitanju je samo 5 časnika, ne nikakve vojne trupe, nego samo ljudi koji bi trebali sudjelovati u obuci. Zašto mislite da Zoran Milanović, koji je imao situaciju da u Washingtonu na samitu NATO-a digne svoj glas protiv toga, tu nije to napravio, sada radi ovakvu situaciju? Je li to kampanja? Da, to je s jedne strane je to kampanja, s druge strane je to korištenje svakog mogućeg trenutka i situacije da pokazuje mišiće Andreju Plenkoviću, a od toga šteti Hrvatska, šteti hrvatski ugled, stabilnost, sigurnost, i to je u današnjim uvjetima zaista više nepodnošljivo. Sutra će i Sabor morati odlučiti o tome, budući da Zoran Milanović nije potpisao takvu odluku. 2/3 većina je potrebna Andreju Plenkoviću. Stranka Domino ima 2 saborska zastupnika u ovom trenutku. Kako će se oni izjasniti? Hoće li biti u skladu s ovim vašim stavom izrečenim da Hrvati ipak trebaju sudjelovati u toj misiji? Da, stranka Dom i nacionalno okupljanje je održala sastanak svog predsjedništva i kao što smo rekli već prilikom osnutka, naše će se odluke donositi usuglašeno na predsjedništvu i stav je predsjedništva da ćemo mi tu odluku podržati. Dobro, to je znači glas će biti u skladu s onim što priželjkuje i Andrej Plenković. Znači li to da vi podržavate vladu Andreja Plenkovića u kojoj su bivši članovi Domovinskog pokreta, odnosno sadašnji članovi Domovinskog pokreta vaše bivše stranke, ili ćete doslovno odlučivati od točke do točke? Da, takve su paralele zaista neshvatljive da se odmah povlače, dakle da se glasa drugačije, onda bi se vukla paralela na drugo brdo. To vas ja pitam, zato što se tu pokazuje podržavate li ili ne odluku. Mi podržavamo poštivanje međunarodnih ugovora. A što se tiče sudjelovanja u vladi, ti pregovori još nisu niti mogli započeti. Stranka Dom i nacionalno okupljanje je u osnivanju. Mi još nismo službeno niti dobili registraciju pri Ministarstvu uprave. Prema tome, pregovori oko stupanja ili nestupanja u vladu nisu mogli niti započeti. A kada jednog dana započnu, ono što je sasvim sigurno je da mi nećemo, ako dođe do podrške vladi, mi to nećemo napraviti zato da ih podržimo, kao što je ispalo da je to napravio Domovinski pokret, nego ćemo postaviti uvjete koji su sadržani u našem programu. Dakle, nama su važne ideološke i suštinske teme. I ako mi nećemo u toj vladi moći zadovoljiti te svoje zahtjeve, onda mi u toj vladi nećemo sudjelovati. Autorica ste programa koji je na parlamentarnim izborima iznio Domovinski pokret. Dakle, poznajete ga u slovo, taj program. Koliko se oni drže tog programa sada? Usudila bi se reći da ga se ne drže gotovo uopće. I to je u biti bio razlog i raskola u Domovinskom pokretu, jer mi nismo imali niti šanse da, kad kažem mi, to je ova grupacija koja se sada našla u novoj stranci i u biti u jednoj novoj prilici da potpuno pročišćeni i bez ikakvih tereta radimo na promicanju našeg programa, koje su ideje gotovo identične onima koje smo prezentirali tada u tom programu Domovinskog pokreta prije parlamentarnih izbora, ali koji je program u cijelosti iznevjeren politikama ovakvim povladavajućim prema politici kontinuiteta, kako ga je nazvao gospodin Plenković, a onda ponovio i predsjednik Domovinskog pokreta. A mi smo dobili povjerenje preko 200.000 birača upravo suprotstavljajući se tim politikama i bili smo protiv politike kontinuiteta. I to je onda u roku mjesec i pol dana se sve istopilo i mi smo bili prisiljeni krenuti iz početka i jako smo sretni radi toga. Da, sigurno su u predparlamentarne izbore birači
gledali situaciju u kojoj Domovinski pokret podiže kaznene prijave protiv Andreja Plenkovića, gdje ga se naziva nacionalnim izdajnikom i sve ostalo, da bi sad ti isti ljudi s njim surađivali. Koliko su iznevjereni birači Domovinskog pokreta tim potezom? Oni su iznevjereni u cijelosti i vi imate situaciju da se recimo članstvo Domovinskog pokreta masovno ispisuje iz te stranke, jedva čekaju da mi postanemo registrirani, da nam se pridruže, javljaju nam se i nestranački građani koji nam daju podršku i na krilima tog entuzijazma, na želji hrvatskog naroda da ova konzervativna ideja koju mi predstavljamo ostane čista, dosljedna, mi i gradimo svoju političku i perspektivu i nadu i vjerujemo da bi se ona zaista i u ovim izborima mogla protegnuti do Pantovčaka, da hrvatski narod jedanput nakon dugo vremena osjeti da je zaštićen, da neko brine o njegovim interesima. Ja sam potpuno svjesna da su ovlasti predsjednika, kao što smo rekli u početku razgovora, relativno ograničene. Međutim, postoji i utjecaj. Ako se vi založite, bez obzira što nemate sredstva financijska kojima upravlja vlada, ali ako se vi založite protiv ideja rodne ideologije ili za veću pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini ili Hrvatima u Crnoj Gori, onda će se neke stvari pomaknuti na bolje. Gospođo Lozo, hvala vam lijepa na gostovanju u našem programu. Želim vam puno sreće u prikupljanju potpisa, onda i u kandidaturi, pa se onda predbilježavamo za novo gostovanje. Hvala vam lijepa. Hvala vama.